Ja sam Martina. Ja sam Eni. Ja sam Martina. Dobrodošli u zadrugu Skica. Učenička zadruga Skica osnovana je na sjednici zadružnog odbora 2015. godine na inicijativu profesora aktiva likovne umjetnosti i dizajna Građevinske tehničke škole Rijeka. Rad udruge temelji se na osmišljavanju i stvaranju grafičkih i likovnih rješenja u mnogobrojnim likovnim i digitalnim tehnikama te izradi predmeta u keramici, drvu, plastici, papiru i ostalim materijalima. Učenici kroz 4-godišnje obrazovanje upoznavaju cjelokupan proces dizajna, od same ideje izrade skica do izvedbe gotovog proizvoda i plasmana na tržište. Potrebno je bilo omogućiti stjecanje, proširavanje i primjenu tradicionalnih, ali i suvremenih znanja te razvoj sposobnosti bitnih za gospodarstvo i organizaciju rada, kao i pridonositi prijenosu znanja iz nastave u praktične djelatnosti zadruge i obrnuto. Osnovane su različite sekcije kako bi se učenici lakše odlučili kojim se rukotvorinama žele baviti. Grafički i produkt dizajneri bili su pod vodstvom Branimira Paškvana. Multimedijsku radionicu i izradu uporabnih umjetničkih predmeta vodila je Branka Merlaki, dok se likovnim i grafičkim oblikovanjem bavi Asija Rukavina-Bikić. Jasmin Begović, dugogodišnji je suradnik zadruge, svojim oblikovanjem predmeta u drvu doprinosi svakoj manifestaciji na kojoj se zadruga prezentira. Helena Maršić obogatila je ponudu proizvodima programom za kožu. Učenici su izrađivali kreme za sunčanje i sapune raznih oblika i vrsta. Iva Karminski oblikuje sitne dekorativne upotrebne predmete u tradicionalnim materijalima te istražuje s učenicima način izvedbe serijske proizvodnje. Nina Rizman-Gračanin, Zorica Radojčić i Larisa Dragalj samo su neke od profesora koji su svoju energiju i znanje iskoristili kako bi što bolje prezentirali rad zadruge i njezine proizvode sudjelujući na raznim priredbama, manifestacijama, sajmovima i zadrugama. Proteklih 5 godina zadruga je zabilježila više javnih nastupa na raznim događajima, sudjelovala u organizaciji proslava u školi i izvan nje. Stvarila suradnje sa ostalim zadrugama i institucijama te bila uključena u dobrotvorni rad. Najvažnije predstavljanje naše skice je svakako na županijskoj smotri zadruga koja se održava jednom godišnje. Modelski napravi lijepo, pomiči ruke malo, radi što... Što nam nosiš stvari? Zašto je moja maskica na podu? Korona, vrijeme je, ljudi, moramo se paziti. Ajde, sad!